to je moguće. Ali ono što bi zadnje mi napravili je pomagali Andreju Plenkoviću. Mi smo željeli da do dogovora dođe, do dogovora nije došlo. Stalno su se mijenjale stvari u tim razgovorima i vidjeli smo da nema političke volje. Nismo željeli doći u vremenski tjesnac pred izbore da nas netko prevari. Dakle, nego smo odlučili prekinuti trakavicu, izlazimo sami. Mislim da ova pojačanja koja smo predstavili da pokazuju da MOST izrasta i da se zapravo pretvara u jednu modernu opciju koja ima ove vrijednosti koje su imanentne većini hrvatskog naroda, koja nije ekstremna, ali koja zna što je hrvatskom narodu važno i bitno. Nama je temelj, znači, Hrvatske države Domovinski rat uz otklon od svih totalitarizama, znamo koje vrijednosti baštini hrvatski narod, ali isto tako znamo što u Hrvatskoj treba mijenjati. Ustaše i partizani su važna tema, ali puno važnijih tema ima prije te teme. Mi smo jedini koji se konkretno bavimo stvarnim problemima hrvatskih građana, od reforme pravosuđa, borbe protiv korupcije i klijentelizma, reforme teritorijalnog ustroja, koja nam je jako bitna, smanjenje broja političara i dužnosnika, borba za očuvanje naših nacionalnih resursa i interesa. Evo, ne znam, svi ti koji se kunu u to da su veliki domoljubi i Hrvati, ja bih im postavio pitanje što su napravili po pitanju zaštite tih nacionalnih interesa. No, htio bi nekako da škola će vam biti konkurentni, glasovi će pa svi su nam, izgubljeni na taj način, svi su nam, kako ti pregovora pomažete Plenković? Pa svi su nam konkurenti, a ne pomažemo nikom jer izlazimo pred hrvatske birače, oni mogu birati koga će izabrati ovaj put. Sigurno nećemo pomagati Andreju Plenkoviću. To je ono što je sigurno. Znači, neka hrvatski građani i birači izaberu koja je opcija u ove 4 godine bila vjerodostojna, koja je bila uvijek na liniji zaštite nacionalnih interesa, koja se borila protiv korupcije i klijentalizma, i ja mislim da će im onda odabir biti puno lakši. Jeste li kad sa gospodinom Škorom razgovarali o INI? Nismo razgovarali o INI, jer je tu naš stav jasan, a sad kakav je stav njegov i kakav je stav ljudi koji su na njegovim listama, to treba pitati njih. Nismo razgovarali u INE, ali smo razgovarali da uvijek treba u politici štititi nacionalne interese. Naš stav je tu jasan. Odluka na kojoj se sve otemelji danas je najveću svibnju 2015. Svibnju 2015. Kako mislite, koja odluka? No, dakle, temelj za mogućnost da se nafta izvozi, sirova nafta izvozi u Mađarsku. Dakle, znači u svibnju 2015. mi nismo bili ovaj dio vlade u svibnju 2015. To je Milanovićeva vlada. Dakle, ja sam rekao da su sve odluke koje su se donosile išle u ovom smjeru u kojem mi nismo željeli da idu. I tim odlukama smo se cijelo vrijeme protivili. Znači, još neko je vladi treba postaviti ta pitanja. Da, pa ja sam rekao, ne samo... Pa ne, ja sam rekao, ne samo HDZ-u, ja cijelo vrijeme to govorim. Ne samo HDZ-u, nego i drugim akterima. Treba Ivanu Vrdoljaku postaviti određena pitanja. Svakako.